Najviša temperatura na zemaljskoj kugli izmjerena je 1922. u Al-Azizijahu u Libiji, gdje je toplomjer pokazao čak 57,8 celzijevih stupnjeva. Iako je u Hrvatskoj mnogo ugodnije, u ljeto 1950. godine u Zagrebu, a i u drugim našim krajevima, izmjerene su dotad najviše temperature zraka. Već se 1. srpnja na Gričkom otrilištu živa u toplomjeru popela na 38 stupnjeva. Toliko visoko od 1861. kada su počela mjerenja, nikada nije bila. No, najgore je tek dolazilo. 5. dana tog paklenog srpnja, grički meteorolog s nevjericom izmjerio čak 40,3 stupnja. Nikada prije, ni poslije, na tom otrilištu nije bilo toliko vruće. Zagreb je jednostavno skapavao od nesnosne žege. Jedini je spas bio u vodi, presušene Save. Tko nije morao, nije izlazio iz kuće. Čak ni krošnje drveća u Tuškancu i na Zrinjevcu nisu štitile od vrelog sunca. U gradskim predgrađima nije bilo ništa svježije nego u središtu Zagreba. Naprotiv, u Maksimiru, kraj glasovita Perivoja, bilo je za desetinku celzijeva stupnja toplije nego na Griču, a u Botincu je temperatura dosegnula čak 41 stupanj. Tog dana više od 40 stupnjeva grijalo je Osijek, Đakovo, Slavonski Brod i Daruvar, te krška polja Dalmatinske zagore. Karlovac je postao apsolutni rekorder s nevjerojatna 42,4 celzijeva stupnja. U obližnjoj Hercegovini Mostar se pekao na zapanjujućih 46,2 stupnja. Karlovački rekord nadmašen je tek 30 godina poslije, kad je u Pločama 4. kolovoza 1981. godine ugrijalo na 42,8 celzija. Kako se rashladiti nakon podsjećanja na tolike vrućine? Možda mišlju da je na Griču u siječnju 1942. motritelj izmjerio čak 22 stupnja ispod ništice, što je bilo paklenski studeno.